U nastavku panorame Zagrebačke županije odlazimo u općinu Luka. Nakon dugogodišnjeg planiranja općina Luka ušla je u program izgradnje osnovnih škola Zagrebačke županije, ističe načelnik općine Darko Kralj i pokazuje na mjesto gdje će se graditi nova školska zgrada. Evo sad se nalazimo na mjestu gdje bude krenula gradnja škole. U pozadini vidimo našu staru školu koju sam ja 70. godina krenuo. Već u ono vrijeme je bilo jako loše stanje, tako da recimo u grede su još nema deke između i mi smo djeca koja nisu uopće spila na tavan da ne bi propali dole, a to je prošlo 50. godina od onda znate kako mi je iznutra stanje. Projekt je vrijedan 12 milijuna kuna. Mi smo jedna od dvije škole u Zagrebačkoj županiji koje su ušle u proračun direktno i financiraju se direktno iz proračuna. Mi smo u Zagrebačkoj županiji raspisan natječaj za gradnju nove škole. Mislim da 10. bi trebalo biti završen natječaj, pa ću vidjeti ko će dobiti posao, ko bo izvođač radova. Koliko danas ima učenika u školi? Pa danas ima oko 120 učenika. Dobra je stvar da se ne smanjujemo, da imamo čak i više ovoga nek smo imali prošle godine, a i situacija, mada ima i tu iseljavanja, ljudi odlaze isto van, nismo mi pošteđeni opće te pošasti. Ali ne u tolikoj mjeri. Ne u tolikoj mjeri i očekujemo rast industrijske zone dole, pa evo u susjednoj općini Jakolje se predviđa dolazak dosta novih ljudi, tako da očekujemo da bude tu isto porast stanovništva u doglednom vremenu. Umjesto ove stare niknuće nova škola. Čini mi se da nekakvih 110 godina, evo sad je 110 godina, da je ova zgrada izgrađena. Znači, mi smo imali 2007. i 2008. projekat rekonstrukcije ove postojeće stare škole, dogradnja 4 učionice i izgradnja sportske školske dvorane. Evo, to vrijeme Zagrebačka županija, znači 2008. nije imala takva sredstva, znači bilo je onda predviđeno preko 25 milijuna kuna. Tako da su uspjeli samo nam obezbijediti mogućnost gradnje dvorane. Tako da smo morali odustati od projekta cjelokupnog, nego dvorana. Sad se kraj ispostavilo da je to bolja varijanta, jer sam ja uspio sa gospodinom županom Kožićem i županijskom skupštinom, svim relevantnim čimbenicima, dokazati da je bolje graditi potpuno novu školu nego ići u rekonstrukciju stare zgrade. Jeftinije, a i bolje za budućnost. Tako da smo mi napravili projekat izgradnje nove škole koje nam evo je Zagrebačka županija platila, za razliku od prije, da smo morali mi iz općine. Kad se tiče projekta staroga, u njemu je bilo predviđeno 7 učionica, a mi idemo, tako da taj projekat nije baš bio zbog jednosmjenske nastave, tako da smo mi uspjeli složiti novi projekat gdje imamo 8 učionica plus sve ove prateće laboratorije ili kako se to već zove, kabinete. Jedna bude od modernih škola na ovom području. U općini već imaju planove kako staru školu pretvoriti u prostor za rad društvenih organizacija i udruga. Ona bi trebala ostati u našem vlasništvu. Županija bi, mi smo dali zahtjev i obrazložili smo zašto, da bi ostala općini Luka na korištenje. Jer mi evo vapimo za prostorom, nemamo za udruge, za normalno za kvalitetniji život mještana općine Luka. Tako da to je jedan od velikih benefita i to. Dobro, treba će nju obnoviti, ali vjerujem uz pomoć EU fondova, svi volimo reći, tako da i to vjerujem da ćemo uspjeti. Osim o gradnji osnovne škole, načelnik općine Luka upoznao nas je i s planom izgradnje nogostupa. Došlo je i nogostup na red, mi smo malo čekali, mi smo mislili da bude išla kanalizacija malo ranije, ali nažalost još 2-3 godine sigurno po projektima komunalnog prozeća Zaprešić, s koje smo mi u vlasništvu. Došli smo do nekih podataka da će još 2-3 godine, znači 2023. 2024. bi krenulo sa kanalizacijom, tako da je to ipak dugo čekati da idemo napraviti zbog sigurnosti djece, stanovnika, nogostup prema Žejincima, jedno 500 metara i prema Pluski isto oko 500 metara u prvoj fazi. Tako da, evo, plan nam je da svake godine bi probali po kilometar nogostupa i da kroz par godina dođemo od
početka do kraja općine. Trenutno smo u fazi projektiranja. Znači, napravili smo geodetske snimke jednog i drugog ceste i jedna firma nam projektira nogostup, pa ćemo vidjeti po natječaju koliko bi to izašlo. Ali recimo, računamo oko 1 milijun kuna. Normalno to ćemo isto prijaviti na fondove. Natječaj i Zagrebačka županija očekujemo pomoć normalno od njih. Općina planira i izgradnju 50 parkirališnih mjesta uz groblje. Pa evo ga, mi smo već groblje u Pluski Krajiškoj Vesi proširili, a tu sad planiramo napraviti jedno parkiralište koje nam fali. Nažalost, kad imamo veće sprovode, nemaju ljudi parkirati pa se parkiraju po livadama i tako. E, tu smo baš neki dan isplatili zadnjeg vlasnika i isto idemo u natječaj za projektiranje parkirališta. Evo, jer očekujemo ove godine isto početak radova. Gospodarstvenike i posebno mlade razveselila je i informacija da je općina Luka ušla u program izgradnje mreže brzog interneta. Uz grad Zaprešić i okolne općine ušli u projekat brzog interneta. Isto kad bude financirano iz fondova Europske unije, što je jako dobro za naš kraj, jer svi znamo da u ruralnim područjima brzina interneta je većinom 2, 3, 4 megabita, a to je bilo preko 100, 200, tako da to je veliki napredak i to se očekuje u par godina. Načelnik Darko Kralj upoznao nas je i s još nekim od planiranih aktivnosti u ovoj godini. Pored ovih velikih projekata koje su stvarno ogromni za općinu Luka, pogotovo škola vrijednosti cirka 12 milijuna kuna, to su praktički 3 proračuna općinska, stvarno nam je Zagrebačka županija na čelu sa gospodinom Kožićem imala sluha i odlučila za tu gradnju. Mi isto svoje redovite djelatnosti, to je uređenje cesta, graba na području općine i ove male komunalne akcije ćemo i dalje sprovoditi. Evo, tu bi sad spomenuli još isto jedan natječaj u tijeku Ministarstva gospodarstva i prostornog uređenja. Mi smo se kandidirali za kupnju komunalnih strojeva. Znači, mi u općini imamo jednog komunalnog djelatnika i ugovor sa tvrtkom koja nam vrši komunalne radove. U planu je nabaviti traktor i nekoliko priključnih strojeva za osnovne poslove koje bi općina mogla obavljati sama. To bi bilo za čišćenje snijega, pa onda imamo za šodrane, za soljene ceste, možda jednu prikolicu i za čišćenje zgrabe i jedan malčer, malo bolje. Nažalost ili na sreću, mi smo u 6. kategoriji razvijenosti i nažalost država nam daje samo 30% sredstava nam vraća. Znači, prvo treba proći na natječaju, a i velika sredstva iz općine treba dati jer samo 30% nam vraćaju. Načelnik općine očitovao se i o postavljenom repetitoru koji je izazvao negodovanje dijela stanovnika u strahu od mogućeg zračenja. Jednostavno tu nemamo nikakva utjecaja mi na širenje mreže, to je država donesla neke zakone, uredbe, di je nas potpuno isključila jedinice lokalne samouprave da možemo utjecati bilo kojim odlukama na njihovo postavljanje. Tako da tu je nadležno Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo prostornog uređenja koje odlučuje o tome i HAKOM koji odlučuje gdje se bude postavilo. Načelnik općine ističe da je antenski sustav postavljen na privatnom zemljištu i dodaje. Općini isto nije baš drago da je na tom mjestu postavljen repetitor, ali kaj sad mi tu jednostavno nemamo se pomoći, jer smo mi planirali, to se zove inače izletički put, i mi smo gore planirali nekakva da bi se to više ta cesta proširila i da bi ljudi se, jer gore je jak lijepi pogled, praktički najljepši pogled na općini Luka, jer imamo uz cijelu tu cestu, uzlački put, kilometar vodovodne mreže koja je spremna za da ljudi mogu si raditi kuće, mogu vikendice i tako. Evo, nažalost, sad teško da bude ljudi to, ali opet napredak je teško zaustaviti. Na kraju našeg posjeta općini Luka, načelnik Darko Kralj zaključuje.
Mi se trudimo u općini i da našim stanovnicima poboljšamo kvalitetu života i da bude luka mjesto ugodnijeg življenja. Poštovani gledatelji Panorame Zagrebačke županije, to bi bilo sve za danas. Gledajte nas ponovno za 7 dana u ovo isto vrijeme. A do tada, doviđenja.